Biti članicom Eurozone također znači postati članicom Europskog stabilizacijskog mehanizma. Being a member of the Euro area also means becoming a member of the European Stability Mechanism. Hrvatska je postala članicom Eurozone 1. siječnja, a danas, 22. ožujka, Hrvatska postaje članicom ESM-a. Croatia joined the Euro area on January 1st, and today, on 22. March, Croatia became a member of the ESM. Dobro došla u ESM obitelj Hrvatska.